Poštovani maturanti, kandidati za razredbene ispite, poštovani budući studenti glazbe. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas ispred Odsjeka za glazbenu umjetnost. Ukoliko su vaši profesionalni interesi usmjereni prema izvođačkim glazbenim disciplinama, kao što su vokalna glazba, solistička ili zborska, prema glazbenoj kulturi, glazbenoj umjetnosti, glazbenoj pedagogiji, odgoju i obrazovanju, bilo da ćete svoj profesionalni put graditi kao glazbenici izvođači, nastavnici ili voditelji glazbenih ansambala, ili u nekim drugim brojnim i dinamičnim područjima glazbenog djelovanja i afirmacije, došli ste na pravo mjesto za svoje visokoškolsko fakultetsko glazbeno obrazovanje. Na našem odsjeku možete studirati prediplomske i diplomske sveučilišne studije koji pokrivaju širok spektar glazbenih interesa. To su prediplomski i diplomski studij pjevanja, studij glazbene pedagogije i studij glazbene umjetnosti i kulture. Diplomiranjem studija pjevanja studenti završavaju solistički smjer, čime su osposobljeni za samostalnu umjetničku djelatnost, rad u umjetničkim ansamblima, kao operni, koncertni, komorni ili zborski pjevači. Stječu i pedagošku kvalifikaciju, što im omogućava rad u glazbenim školama kao nastavnicima pjevanja. Studiranjem smjera glazbena pedagogija, studenti se osposobljavaju prvenstveno za nastavni rad u osnovnoškolskim, srednjoškolskim, predškolskim ustanovama, kao i u glazbenim školama. Također, studenti su nakon studija kompetentni voditelji kulturno-umjetničkih ansambala, vokalnih i instrumentalnih, organizatori koncerata, glazbenih događaja, voditelji poslova koordiniranja glazbenog života, glazbene kulture u sredinama u kojima djeluju, glazbeni urednici, glazbeni novinari. Ja sam Elizabet Arić i studentica sam 3. godine glazbene pedagogije i danas ćemo vam moja godina i ja pokazati kako izgleda naš sat dirigiranja. Pogledajmo. Studij glazbene umjetnosti i kulture osposobljava studente za samostalan rad u područjima reprodukcije i produkcije glazbenih sadržaja. To mogu biti izvedbene glazbene discipline, rad na audio-vizualnim poslovima, rad u glazbenoj publicistici, novinarstvu, glazbenim medijima, marketingu, pa sve do širokog područja IT sektora koji ima potrebe i za glazbenim stručnjacima. U višim studijskim godinama studenti glazbene umjetnosti i kulture dodatno se mogu usmjeravati i prema nastavnom smjeru, izvođačkom smjeru ili prema glazbenoj produkciji. Koji god od studijskih programa izabrali, u skladu sa svojim talentima, željima i interesima, na Odsjeku za glazbenu umjetnost očekuje vas intenzivan i dinamičan obrazovni proces, suvremena, kvalitetna, interaktivna glazbena nastava, puno glazbene prakse, glazbenih projekata, koncerata, nastupa, glazbenih predstava, putovanja i istraživanja.
o prijavi i polaganju razredbenih ispita možete pronaći na webu Akademije za umjetnost i kulturu, kao i na Facebook profilu Odsjeka za glazbenu umjetnost. Praktični dio razredbenih ispita održat će se u mjesecu lipnju, a ovisno o studijskom smjeru koji želite upisati, obuhvaća pismenu i praktičnu provjeru poznavanja teorije glazbe, solfeđa, sviranja i pjevanja. Želimo vam puno uspjeha u završetku vašeg srednjoškolskog obrazovanja, u polaganju razredbenih ispita za naše studijske programe i želimo vam dobrodošlicu na Odsjek za glazbenu umjetnost.